Dobar večer, poštovani gledatelji. Ovo je Dnevnik televizije Herceg Bosne. Ostanite s nama. Raste broj zaraženih u našoj zemlji. Skoro 2000 novih slučajeva, rekordan broj umrlih od izbijanja pandemije. Krizni stožer uveo nove mjere, pozvao poslodavce da uvedu rad od kuće. Dok u školama može biti od 15 do 18 učenika, u vrtićima taj broj iznosi 9 djece po jednoj skupini. Provjerili smo zašto je to tako. U Širokom Brijegu održan simpozij pod nazivom Kulturno-povijesna baština. Cilj događaja jeste probuditi svijest kod ljudi, ali zaštititi spomenike te ih očuvati od daljnjeg devastiranja. Zavod za zbrinjavanje mentalno invalidnih osoba Baković i Kotfojnice nalazi se u financijskim problemima, iako mu je osnivač federalni parlament. Naša ekipa posjetila ovu ustanovu. U hercegovačkom derbiju Zrinski na svom stadionu pobjedio ekipu Širokog Brijega rezultatom 2-1. U Bosni i Hercegovini u protekla 24 sata zabilježen je najveći broj umrlih od izbijanja pandemije. 42 osobe su preminule, dok je 1777 novo zaraženih u našoj zemlji. Federalni krizni stožer donio je i nove odluke. U protekla 24 sata Zavodu za javno zdravstvo Federacije BiH prijavljeno je 3350 uzoraka, od kojih su 1234 pozitivna na koronavirus. Novi slučajevi registrirani su u svim županijama u Federaciji BiH. Do sada su testirana ukupno 213.782 uzorka, a koronavirus je potvrđen kod 34.981 osobe. Trenutačno je aktivno 13.636 slučajeva pozitivnih na koronavirus. U protekla 24 sata Zavodu za javno zdravstvo Federacije BiH prijavljeno je 16 novih smrtnih slučajeva. S današnjim danom ukupan broj smrtnih slučajeva na području Federacije BiH je 857, i to 566 muškaraca i 291 žena. Krizni stožer Federacije BiH priopćio je na današnjoj konferenciji za medije nove mjere, čiji je cilj sprječavanje širenja zaraze koronavirusom. Najvažnije odluke tiču se obaveznog rada od kuće gdje god je to moguće i skraćivanja trajanja samoizolacije s 14 na 10 dana za lakše i srednje teže slučajeve. Znači, to je unutar toga najmanje 3 dana bez simptoma, znači 7+3. A za sve ostale slučajeve, ukoliko riječ o težim slučajima, ona ostaje i dalje ista, minimalno 10 dana i plus 3 dana bez simptoma. Kada je riječ o asimptomatskim slučajima, i tu se isto odnosi, znači 10 dana od trenutka uzimanja uzoraka. Na taj način želimo da smanjimo broj ljudi koji se nalazi u izolaciji. Čerkez i Musa su upozorili kako je situacija preozbiljna, te kako je ovo zadnji trenutak da pokušamo nešto svi zajedno učiniti kako bi ublažili rast koji imamo. Svi oni koji ne moraju bez potrebe da izlaze van, da to ne čine. Dakle, ne govorimo o situaciji lockdowna i zatvaranja koji što smo imali kada su bili treća dob zatvoreni i mlađi od 18 godina, ali govorimo o jednom ljudskoj zamolbi da svi oni koji ne moraju da izlaze vani, da to definitivno ne čine, jer je situacija vrlo ozbiljna. Danas imamo 61 čovjeka na respiratoru. Kada smo imali manji broj ljudi u bolnicama, ovog broja bili smo zabrinuti. Danas je situacija jako loša, sami smo je proizveli, ali ja vjerujem u stanovništvo i vjerujem u ljude da će shvatiti ovu ozbiljnost i da ćemo pokušati da ovo zajedno na neki način prevazi. Tijekom obraćanja Čerkez se osvrnuo i na obustavljanje hladnih programa u zdravstvenim ustanovama, ističući da to nikako ne znači da hitni slučajevi neće biti tretirani. Kada je riječ o Republici Srpskoj, u posljednja 24 sata testirano je 1034 laboratorijska uzorka, a koronavirus je potvrđen kod 500 osoba. Dan ranije testirana su 1254 uzorka, od kojih je bilo 646 pozitivnih. Zabilježena su 23 smrtna slučaja. U protekla 24 sata na području županije Zapadno-Hercegovačke registrirano je 29 novozaraženih, a testirano je 189 osoba.
a prema nepotpunim rezultatima najviše novozaraženih je u Širokom Brijegu 19, u Posušju 6, Ljubuškom 4, dok u Grudama nije bilo novih slučajeva. U Hercegovačko-neretvanskoj županiji pozitivnih je 269 i to 141 iz Mostara, 52 iz Konjica, 25 iz Čapljine, 22 iz Čitluka, 11 iz Stoca, 11 iz Jablanice i 7 iz Prozor Rame. Za učenike na području Republike Srpske od ponedjeljka će biti emitirana nastava putem programa Radio Televizije Republike Srpske, a ovaj vid nastave predviđen je za učenike koji se nalaze u izolaciji i ne mogu da pohađaju nastavu u školskim prostorijama, izjavila je danas Natalija Trivić, ministrica prosvjete i kulture RS-a. Dakle, mi se vraćamo modelu koji smo primjenjivali od marta do juna mjeseca i gdje smo funkcionisali u smislu izvođenja nastave na online, s tim što je sada osnovna razlika ta što naši učenici idu po određenim preporukama na nastavu u školske prostorije, ali smo omogućili svima onima koji se nalaze u izolaciji da mogu da nastavu prate kako putem programa Radio Televizije Republike Srpske od ponedjeljka, dakle 9. novembra, pa do daljnjeg, i za taj posao je zadužen Republički pedagoški zavod koji već evo uveliko snima te časove koji će biti dostupni učenicima od ponedjeljka. Dakle, to je model koji je primjenjivan u drugom polugodištu prošle školske godine. Dakle, đaci idu u školu, oni koji nisu u mogućnosti zbog da li oboljevanja ili bilo koje druge bolesti ili ukoliko su u izolaciji zbog porodičnog ili ličnog kontakta, da mogu nesmetano da prate časove od kuće i da im naravno uz konsultacije sa svojim kolegama iz razreda ili razrednom starješinom za sve ono što nije jasno ili treba mu upute što se tiče određenih materijala da im dostave. Iako se neke epidemiološke mjere mijenjaju, u vrtićima je zacementiran broj od 9 djece u skupini. Iz grada Mostara su nam kažu kako šalju apele na obe razine kriznih stožera. Roditelji su nezadovoljni što djecu ne mogu upisati u vrtić, no odgovori im ne stižu. Evo što su kazali kolegici Ani Lukač. Ako su u škole povećali broj učenika s 15 na 18, zašto je u vrtiću još uvijek 9 maksimalan broj djece u skupini? Pitanje je koje muči prije svega roditelje koji ne mogu upisati djecu, a zatim i upravo vrtića i njegovog osnivača. Grad Mostar je već u nekoliko navrata pisao jednom o kriznom stožeru, kad kažem jednom i drugom, mislim i na federalni i na ovaj županijski, da se ova mjera promijeni. Znači, prije 15 dana smo opširno i elaborirali ovaj primjer. Odgovore nisu dobili niti s jedne razine. Za naš dnevnik iz federalnog kriznog stožera kažu kako odluka o 9 djece u skupini ostaje na snazi do daljnjeg. Razlika je drastična ako gledamo školu i vrtiće. Puno veća interakcija u vrtićima nego što je to u školama. Vi znate da u školama djeca sjede na distancama, da imaju određene aktivnosti koje se provode na distanci. U gradskim vrtićima nam kažu kako svakog petka šalju izvještaje o Županijskom ministarstvu zdravstva o broju zaraženih. Statistika kaže kako vrtići i škole nisu izvor zaraze, te da su djeca i osoblje koje je bilo zaraženo COVID-19 pokupilo izvan ovih institucija. Pa nije bitno što se zarazilo negdje drugo, bitno je da dođe u vrtić pa prenese na drugu osobu, pa to dijete prenese na roditelje i stvaramo lanac. Gradski vrtići su, kažu nam, preopterećeni. Tete rade duple smjene, treba pronaći novac za plaće zamjena. Prostorije koje su nekad služile za izvannastavne aktivnosti ili vježbe pretvorene su u prostorije za svakodnevni boravak. Dr. Čerkes kaže kako nije na zdravstvu da rješava sve probleme oko COVID-a. Mi imamo ovdje i druge, imamo vladu Hercegovačko-neretvanske županije, imamo resorne ministre. Ja ne vidim razloga da se ne nalazi druga rješenja. Sigurno da ima dovoljno prostora, možda koja nisu sada obdaništa, ali koja bi se mogla pretvoriti u obdaništa. Mi očekujemo u narednom periodu da će prevladati razum, pa da će se promijeniti i ove odrednice koje se odnose na vrtiće, odnosno koje se odnose na broj djece u ovoj skupini. Dok čekamo da razum prevlada u većini situacija s pandemijom, djeca s liste čekanja za vrtić, unatoč velikom broju ispisanih, i dalje čekaju. A roditelji koji nemaju baka servisu i dalje u mukama i pitaju se što s djetetom za koji su planirali da će ove godine krenuti u vrtić, jer kad su ga u 6. mjesecu prijavljivali na natječaj, nisu vrijedila ova ograničenja da u skupini može biti samo 9.
Sjedinjene Američke Države biraju 46. predsjednika. Borba se vodi između aktualnog republikanca Donalda Trumpa i demokratskog Joe Bidena, koga Hrvati više podupiru, ali u izbornom procesu za naš program iz SAD-a govori hrvatski seljenik Željko Mijatović, s kojim je razgovarala kolegica Mirjana Šimunović. Kakva je trenutačna situacija, Željko, u Americi? Evo, pretpostavljam da već imate određene preliminarne rezultate u utrci za predsjednika Amerike, Bidena i Trumpa. Trenutno, ovo su moji treći izbori kako glasam ovdje u Americi. Nikad nisam vidio više naroda da se odazvalo. Nikad. Ja sam čekao 2 sata na glasanje, recimo, na mom. Utrka je veoma tijesna, jer istočna obala i zapadna obala, uglavnom to su države istočne obale i zapadne obale Amerike, uglavnom glasaju za demokrate, za Bidena, dok Midwest, srednji zapad, uglavnom ove države srednje Amerike, one glasaju za, one su tradicionalno za Trumpa, za republikance. Kakvo je raspoloženje Amerikanaca, a isto tako me, Željko, zanima kako je raspoloženje i Hrvata koji žive u Americi prema jednom i drugom kandidatu, Bidenu i Trumpu? Pa ja uglavnom, ovo što sam ja se čuo sa ovim svojim prijateljima Hrvatima ovdje koji žive, oni su uglavnom sve pretežno daju glas Trumpu. Pretežno. Sad vidjet ćemo, tijesna je utrka, kažem, jer ne zna se sve, jer svaki kandidat mora da dobije 270 elektroničkih glasova. To nije kao kod nas. Nešto slično, recimo, ko dobije Zagreb, velika je već vjerovatno da će dobiti izbore. Nije isto glasat kad dobiješ Zagreb i kad dobiješ Liku. U Lici ima manje stanovnika, znači manje ćeš tu glasova. Ko dobije Zagreb, on ima, tako i recimo ovi predsjedni. Ko dobije Teksas, Kaliforniju, Illinois, ove veće države, on ima veće šanse. Ja sam vidio već grupu Hrvata, samo vozaju se, sviraju s autima, zastave su to, Trumpove one parole i tako to. Više Hrvati više su naklonjeni za Trumpa. Možete li nam malo napraviti jednu usporedbu između jednog i drugoga? Pa recimo, ja ne znam, cijeli svijet zna da je Donald Trump je jedini predsjednik koji nije započeo ni jedan rat. Da pa će on povlači sve trupe u Ameriku. Zaustavio je dole sve ratove i ne želi on da dole učestvuje u ratovima na Bliskom istoku. Doći njegov prethodnik Biden, oni su učestvovali i u napadu na Siriju i na Libiju i na Egipat i na Irak i na sve. Ja ne znam, to ljudi mislim ili neće da shvate ili jednostavno ne znaju. Predsjednik Trump se bori za mir u dobrim odnosima jako sa Rusijom. Jedino sa Kinom, ovo se sad spori oko ove koronavirusa i tu sa Kinom nije u dobrim odnosima. A što se tiče sa ostatkom svijeta, Trump je stvarno za mir. I on je jedini predsjednik koji nije u ratu. Vraćamo se ponovno vijestima iz naše zemlje. Sud BiH potvrdio je optužnicu protiv direktora obavještajno-sigurnosne agencije BiH Osmana Mehmedagića i službenika te agencije Muhameda Pekića. Optužnica je podignuta u vezi sa slučajem izuzimanja snimaka s videonadzora u poslovnici javnog poduzeća Pošta u sarajevskom naselju Alipašino polje. Sumnja se da je snimak izuzet protuzakonito i da nije služio interesima prikupljanja obavještajnih podataka u vezi s prijetnjama po sigurnost BiH, kako je navedeno, već da je iskorišten za osobne obračune s političkim neistomišljenicima, te je objavljen u određenom mediju, iako ima oznaku interno. U Federaciji BiH 5 je zavoda koji skrbe za osobe s poteškoćama u razvoju. Njihov osnivač je federalni parlament, ali se te ustanove samo financiraju.
Kako u takvoj situaciji poboljšavati uvjete boravka korisnika? Na njega se pokušava trenutačno odgovoriti u Zavodu za zbrinjavanje mentalno invalidnih osoba Baković i Kotvojnice. Sredstvima iz vlastitih rezervi renoviraju dio zgrada, a žalosti ih činjenica što je njihova prijava za financijsku potporu odbijena u Ministarstvu za rad i socijalnu politiku Federacije BiH. Za BiH standarde korisnici Zavoda Bakovići imaju solidne uvjete boravka i liječenja. U sve to, dio njih, prateći suvremene trendove zbrinjavanja osoba s poteškoćama u razvoju, izmješteni su u objekte izvan zavoda gdje uz stručni nadzor žive samostalno. No želja je uposlenika uvijek iznova iznalaziti načine kako bi smještaj i boravak bio što bolji. U tom cilju je prethodnih mjeseci zavod bio pravo malo gradilište. Inače smo mi trebali praviti zgradu uprave, ali smo sa upravnim odborom našli zajednički jezik i onda smo dogovorili se da idemo u tu renoviranje objekta budućnosti gdje će biti smješten na donjem u prizemlju kompletna uprava, rukovodstvo, a gore iznad će biti na katu naši korisnici u jednim od najboljih uvjeta što se može imati ovdje u BiH. Gore bi trebalo biti smješteno 23 korisnika u sobama po 2 i po 3, gdje su najbolji standardni. Još traju radovi na renoviranju 6. i 7. odjela kako bi korisnici dobili više prostora, to jest kako bi se odjeli rasteretili. Mi sad to popravljamo. Mi nismo htjeli nikada kukamo, nismo htjeli nikada da to plasiramo javnost, da se vidi, evo sad nek se vidi da jedno kako smo radili, a ovakve su ove prostorije bile isto prije već što smo isredili. Pa ćete vidjeti i nadam se da će ovo doprijeti do određenih osoba koje odlučuju o nama, ovim pet ustanova koje su preuzete od Parlamenta Federacije i o kojima se pisalo u proteklom periodu puno. Sve o negativnostima, ovdje su ljudi koji rade pozitivno i koji su uradili dosta. I ovo je ustanovi osnivač Parlament Federacije BiH. Nadležno nam je resorno ministarstvo rade socijalne politike, međutim mi se sami finansiramo isključivo od usluga prema korisnicima. Evo ja sam 2 godine ovdje, nisam dobio ni marke od resornog ministarstva. Nažalost, evo i sad smo za ovaj odjel koji radimo, renoviramo 6. i 7. odjel, gdje rasterećujemo 6. i 7. odjel sa nekih 23 korisnika i preuređujemo im sobe da imaju dostojan smještaj. Mi smo sad trenutno tu odbijeni. Aplicirali smo za 250.000 maraka i dobili smo pismo da smo odbijeni kao, ne znam, razlog je da imamo neraspoređeni dobit iz prethodnog perioda, što nije istina. Za sam naš period je dobit iz prethodnog perioda koji je neko uštedio prije, nije potrošio za bezveze. Mi smo to sve sad investirali, evo možete vidjeti u ovome svemu. Za ovo sve što imamo sada uradimo do konca iduće godine, nama će trebati još 1,5 milijuna maraka. Kako se nema pravo na žalbu, Zavod Baković je resorno ministarstvu za rad i socijalnu politiku dostavio dodatni dopis s obrazloženjem cjelokupne situacije. Pa će se, evo, meni je nažalost žao mi je da niko nije imao 2 godine, da niko nije došao tu da vidi šta mi radimo i što su nam poslali sad kad je bilo sa Pazarićem, ovo sve dobili smo, sve moguće inspekcije od financijske policije, porezne uprave, ne znam, sanitarne, svi inspekcija, a niko nije došao da vidi. Mi smo se pozabavili 5-6 mjeseci i samo njima dava dokumente na kraju krajeva i sve prilično u redu. Zapravo od financijske policije smo dobili ocjenu 5. Evo. Ocjena 5. Možda se zbog nje u resornom ministarstvu i predomisli. Naša zemlja je i onako zemlja čudesa neviđenih. U suradnji Odjela za kulturu, sport, medije i informiranje Hrvatskog narodnog sabora i Vlade Županije Zapadno-Hercegovačke, danas je održan simpozij Kulturno-povijesna baština, problemi, izazovi i potencijali. Brojni stručni izlagači iznijeli su dobre kao i najlošije strane baštine koja zaslužuje bolji tretman. Inicijativa da se nešto više mora napraviti na području kulturno-povijesne baštine došla je ponajviše od struke, od ljudi koji svakodnevno na terenu vide što se događa.
Od pljačkanja lokaliteta, nelegalne izgradnje do falsificiranja povijesti, izazovi su to svugdje u svijetu, važno im je strateški pristupiti kako kasnije ne bismo žalili za propuštenim. Jako puno radim po praktički cijeloj Bosni i Hercegovini, tako da poznata mi je problematika sa kojom se susreću arheolozi, sa kojim se susreće problem, znači cjelokupne te kulturno-povijesne baštine i na koji način se u biti uništava ta kulturno-povijesna baština. Pa to ću, ali samo na primjerima Hercegovosanske županije, primjerce, svi smo bili svjedoci nedavnog uništavanja nekropole Stećaka u Livnu, Kupreški tumul, isto praktički su svakodnevno ono na udaru, osim poljoprivrednih strojeva i samih ovih, kako ih mi zovemo, detektoraša, gradine. Praktički nema gradine da nije po njoj neko prošetao sa detektorom metala i vrši ilegalna istraživanja. Puno toga je otkriveno, ali još neobrađeno. Mladi snaga koje je iznjedrio iz studija arheologije sveučilišta u Mostaru ima, samo im treba dati prostora za rad. Evo i danas ovdje na samom skupu ih je nekoliko koji su proizašli iz toga studija i svakako mislim da imamo kadra. Međutim, to treba i dalje razvijati, ali treba potaknuti širu društvenu zajednicu da zapošljava taj kadar više, pogotovo što treba u svakom značajnijem gradu, općini ovdje u Hercegovini otvoriti muzejsku zbirku, jer to je zapravo dio baštine. A s druge strane treba potaknuti arheološka istraživanja jer sve skupa to se može uklopiti jako dobro u turističke svrhe. Ovo je područje gdje se itekako može računati i na novac europskih fondova, a državna ministarstva poput onoga civilnih poslova ne mogu osigurati dugotrajnu skrb, ali mogu podržati također dobro osmišljene projekte. Kao što to u BiH često biva, ovo je i važno političko pitanje. I upravo tome služe i ovakvi skupovi i upravo to i je uloga glavnog vijeća, odnosno našeg odjela, da budemo taj širi okvir za suradnju ustanova, institucija i pojedinaca koji se bave zaštitom kulturno-povijesne baštine kako na horizontalnoj razini, znači suradnja između zavoda i županija, a tako i na vertikalnoj razini suradnja između tih ustanova koje sam naveo sa nadležnim ministarstvima na razini entiteta i države Bosne i Hercegovine. Županija Zapadno-Hercegovačka je sličan skup imala i na temu gospodarstva, planira se jedan s orijentacijom na mlade ljude. Pravo je vrijeme jer je u izradi strategija razvoja županije. Naime, Županija Zapadno-Hercegovačka je bogata potencijalima, bogata je resursima u kulturno-povijesnoj baštini i oni čine na neki način naš identitet. Međutim, još uvijek nemamo na kvalitetan, na pravi način uspostavljen sustav upravljanja kako bismo i vrednovali kulturno-povijesnu baštinu, ali kako bismo i zaštitili ono što sada imamo i od propadanja i od određene namjerne devastacije. Na simpoziju je prikazano mnoštvo materijala iz ovoga područja koji jasno precizira točke gdje treba djelovati. Rezultati sređivanja odnosa privatnog i javnog interesa u održavanju i planiranju kulturne baštine bit će vidljivi s vremenom. Predsjednik HDZ-a i HNS-a Dragan Čović posjetio općinu Domaljevac, Šamac, gdje je održao radni sastanak sa izaslanstvom općine. Razgovaralo se o određenim projektima i planovima u narednom razdoblju, a nakon sastanka uslijedio obilazak vodocrpilišta, vrlo važnog projekta za ovu općinu. Predsjednik HDZ-a BiH i HNS-a dr. Dragan Čović održao je danas radni sastanak sa izaslanstvom općinske organizacije HDZ-a BiH u Domaljevcu. Razgovaralo se o odrađenim projektima i budućim planovima, a posebno je istaknut projekt vodoopskrbe, koji je od iznimne važnosti za ovu općinu. Pitka voda je osnova života ovdje, pogotovo što znamo kakvu kvalitetu voda ste vi do sad imali, koliko to vežemo sa našim zdravljem, bolestima koji se za to vežu, koji su prepoznatljivi uopće u Posavini. I s te strane, kad sam prvi put čuo da se osmišlja projekat, rekli smo stavljamo se potpuno dispoziciju. Voda je život, ne samo u onom izričaju koji mi volimo naglašavati. Za Domaljevac Saksi sam siguran, meni je rečeno do sredine iduće godine da ćemo potpuno imati završenu mrežu u ovom središnjem dijelu općine, a onda da lagano vidimo šta još treba tu dodati. Ali to je samo jedan infrastrukturni projekat. Ja mislim da ovdje se da napraviti još puno stvari zajedno sa, naglašavam ti, više razine vlasti koje smo vrlo rijetko komunicirali zadnjih 10 godina, da konačno prebacimo težište sa opskog proračuna na te, jer se tu može napraviti jako mnogo. Na sastanku je bilo riječi i o prekograničnoj suradnji s obzirom na teritorijalni položaj općine Domaljevac-Šamac, povlačenju sredstava iz EU fondova, stvaranju preduvjeta za jači iskorak malog i srednjeg poduzetništva, te ukupnoj situaciji u općini.
Razgovarali smo o problemima koje naši ljudi ovdje imaju na ovim prostorima. Isto tako razgovarali smo o svim onim projektima koje smo odradili, započeli i svemu onome što mi planiramo u narednom razdoblju. Ja moram naglasiti da smo kroz manje od 2 godine od kako smo preuzeli odgovornost za vođenje ove općine, uspjeli finansijski stabilizirati našu općinu i započeti niz projekata od kojih se posebno izdvaja izgradnja vodovodnog sustava. Isto tako želim naglasiti da smo imali potporu od naših dužnosnika na višim razinama vlasti za sve one projekte koje smo mi planirali i koje smo kandidirali prema višim razinama. U ovoj godini za izgradnju vodovodnog sustava osigurali smo oko 1 milijun maraka i u sve one ostale projekte smatram da je to za našu općinu, ovako malu općinu, jedan ogroman uspjeh. Nakon Domaljevca, predsjednik Čović je posjetio Orašje i Brčko, a sutra će se uputiti u Odžak te središnju Bosnu. Danas je u Čapljini Hercegovačka gorska služba spašavanja dobila vrijednu donaciju, a to je prvo službeno vozilo. Grad Čapljina je financirao ovu donaciju, koja će biti od velike koristi članovima Čapljinske stanice. Od samog osnivanja stanice u Čapljini 2017. godine, članovi HGSS-a ističu da napreduju krupnim koracima. Za cilj su stavili da se prvo ulaže u školovanje kadra, te da se nabavi tehnička oprema koja je potrebna za djelovanje. Kao rezultat dobrog rada, došlo je i novo vozilo. Mi u trenutku poziva ne znamo da li je naša osoba živa, da li je potrebna hitna, znači pomoć koja se mjeri u skoro sekundama ili minutama. Tako da se ne bi gubilo vrijeme na skupljanje po gradu, po nekim određenim mjestima i razno raznim poligonima. Gradonačelnik izašao u susret i omogućio nam znači ovo kvalitetno vozilo koje ćemo koristiti za intervencije na području grada Čapljine, na području naših susjednih općina ukoliko trebamo ići na ispomoć. Gorska služba spašavanja u cijeloj Bosni i Hercegovini broji preko 20 članica, među kojima i ona u Čapljini. HGSS u Čapljini broji oko 20 članova. Naravno, mnogi i odustanu zbog težine posla i svega onoga što ih zatekne na terenu. Sve naše članove pripremamo na one stvari i situacije kojima se oni mogu zateći. Te situacije znači nisu fine, jer da su fine ne bi nas zapali. Najviše djelujemo na područjima potrage, znači za izgubljenim i unesrećenim osobama, no imamo tu i djelovanja i na vodi i pod vodama, izvlačenja iz određenih provalija. A da bi sve te akcije Gorske službe spašavanja bile jednostavnije i brže, pobrinula se gradska uprava na čelu s gradonačelnikom Vidićem. Ističu kako od samog osnivanja imaju podršku gradonačelnika i da je ovo vozilo u vrijednosti od 25.000 maraka samo nastavak njihove odlične suradnje. Kada imate jednu takvu skupinu ljudi koja to potpuno volonterski radi, dakle troši svoje vrijeme, svoje psihičke i fizičke resurse, jasno da ćemo mi evo kao grad, kao gradska uprava pripomoći od samog starta i to smo i radili počevši evo od prostorija koje smo im dali na korištenje preko novčanih sredstava od kojih su oni kupili sebi potrebitu opremu, pa evo do današnjeg dana kad smo evo zbilja donirali jedno dobro vozilo. Čapljinska stanica svakim danom postaje sve brojnija, ali i opremljenija. Sigurno da je ovo pozitivan primjer kako se može pomoći onima koji su svoje vrijeme, a možemo reći i živote, posvetili pomaganju drugima. Iz Čapljine odlazimo u Ljubuške gdje je održana akcija dobrovoljnog darivanja krvi za sve maturante. Ova akcija se održava svake godine 2 puta, na proljeće i na jesen. U Ljubuškom je bila i naša Marlena Knezović. Ne treba posebno naglašavati kako su darivatelji krvi neprocjenjivo bogatstvo. Upravo zbog njihove plemenitosti spašeni su brojni ljudski životi. Osobito je važno što mladi ljudi shvaćaju važnost dobrovoljnog darivanja krvi. Tako smo u gimnaziji u Ljubuškom zatekli maturante. Uvijek je dobro učiniti dobro djelo i dati krv kome je potrebna. Meni je već drugi put i kad god mogu odazovem se ovom akcijom. Humana akcija zato što bi voljela da u budućnosti neko da na meni krv bude potreba, tako da volim davati drugima krv. Ovo mi je prvi put da dajem krv ovdje, pa
Mislim da je to dobro djelo, pa je to zato daje krv. Akciju dobrovoljnog darivanja krvi je organizirao Crveni križ Ljubuški u suradnji s odjelom transfuziologije Sveučilišne kliničke bolnice Mostar. Ovo je znači po redu osmo darivanje krvi ove godine na području grada Ljubuškog. Do sad je negdje oko 220 doza. Danas isto neki solidan odaziv s obzirom na ovu situaciju koja je. Krv mogu dati sve zdrave osobe, punoljetne od 18 pa do 65 godina, koji evo, nemaju nikakvih simptoma što se tiče respiratornog sustava, nemaju povišene temperature, nisu anemični, dobro se osjećaju, poželjno je da dođu naspavan, da nešto lagano doručkuju i to je to. U Sveučilišnoj kliničkoj bolnici Mostar potrebne su sve krvne grupe, a najviše ima pacijenata s krvnim grupama 0 i A, kazala je doktorica Ćorić. Jedini način da se izgubljena krv nadomjesti je ta da je netko daruje, a potrebno je darovati osobito sada u vrijeme pandemije koronavirusa. Pogotovo u ovo sad vrijeme, zato što imamo punu COVID bolnicu i bolesnici stalno pristižu, a i nisu samo bolesnici oboljeli od te bolesti, imamo i različite bolesnike koji se operiraju, onkološki, hematološki, koji trebaju krv svakodnevno. Bitno je da zdravi ljudi imaju tu svijest i da nam dođu, jeli, daruju krv. Ja evo pozivam sve zdrave ljude da nam dođu, mogu nam doći na akcije, a mogu i svaki radni dan u transfuzijski centar od 7.30 do 14.30. Jedna doza krvi može spasiti tri života. Ako niste do sada dobrovoljno darivali krv, razmislite, možda je vrijeme da to uradite. Ne čekajte da vama ili vašem bližnjem zatreba krv. Darivanjem pomažete u ostvarenju cilja da krv čeka bolesnika, a ne obrnuto. U Mostaru je danas odigran hercegovački derbi između Zrinskog i Širokog Brijega. Bolja je bila momčad iz Mostara koja je slavila rezultatom 2:1. Evo što su kazali treneri obje momčadi nakon odigranog derbija. Želim čestitati ekipi Zrinskog na pobjedi. Mislim da se utakmica praktično u prvom poluvremenu, gdje je praktično iz naših tehničkih grešaka Zrinski je to iskoristio kvalitetno, postigao dva pogotka i utakmicu usmjerio kako on to želi. Drugo poluvrijeme, gledaj, sami rezultati, tijek igre je bio da su oni prepustili nama inicijativu. Mi jesmo imali neku, ajmo reći, jalovu inicijativu, međutim nismo toliko bili opasni po gol, da smo barem ranije postigli taj zgoditak, sigurno da bi utakmica bila neizvjesnija, ovako kažem, mogu samo čestitati ekipi Zrinskog na zasluženoj pobjedi. Mislim da smo apsolutno zaslužili pobjedu, pogotovo posle prvog poluvremena gdje smo imali sigurnih 2:0 i imali smo možda još jednu, dvije situacije da to definitivno prelomimo, nismo, ali generalno, kad se sve sabere, mislim da je Široki apsolutno zaslužio da postigne gol uz fair i korektnu sportsku borbu. Mi smo, mislim, bili upravo bolji za taj jedan gol uz vrlo dobro suđenje, tako da možemo pohvaliti sve aktere. Naravno, najzadovoljniji iz svega ovoga smo mi, gdje smo ostvarili novu pobjedu i probili se na četvrtu poziciju. Nogometni klub Hajduk objavio je kako je Boro Primorac novi trener momčad iz Poljuda. Ovaj rođeni Mostarac dugo vremena bio je pomoćnik Arsena Wengera na klupi Arsenala, a igračku karijeru započeo je u mostarskom Veležu. To je moj klub i onda vrlo rado sam prihvatio, znajući da posao nije ni malo lagan, ali šta je tu je i ja ću pokušati da vrati Majduku gdje mu je mjesto, u vrhu, ne da se ovo, da igra bolje. Jedan ti igrač je Duka, jedan ti Majduka mora biti svjež. I ja mislim da ova ekipa ipak može puno bolje nego što je i rezultati i kako igra. I onda pokušat ću osvježiti malo ekipu sa mladim igračima, jer dobri su i ovi što su tu, da bude bolje, da navijači budu zadovoljni.
Gledali ste Dnevnik. Naše priloge možete pronaći na našoj službenoj Facebook stranici kao i na našem YouTube kanalu. Hvala vam na pažnji i ugodna večer.